U mjesecu posvećenom svjesnosti o autizmu, Slavonsko-brodska je udruga Plavi cvijet, koja okuplja roditelje djece s teškoćama iz autističnog spektra, organizirala donatorsku gala večer, prikupljajući donacije za nabavku pokretne dentalne jedinice na odjelu otorinolaringologije Slavonsko-brodske opće bolnice. Evo i zašto. Već duži niz godina mi kao udruga pokušavamo riješiti problem dentalne skrbi, pravilne dentalne skrbi u našem gradu, u našoj županiji za našu djecu. Ono u čemu je zapravo problem je to da naša djeca čak i najmanje stomatološke zahvate moraju obavljati najčešće pod anestezijom zbog jel prirode teškoća koje imaju, a nažalost takav zahvat, znači pod anestezijom, se automatizam ne može odvijati u stomatološkim ambulantama zbog same anestezije, pa se mora odvijati u, znači, bolnicama. U Hrvatskoj se to trenutno može raditi samo u Zagrebu ili Osijeku, a čekanja, znači, za takav zahvat su jako velika, i po 6-7 mjeseci, čak i do godinu dana. Što je, kaže, neizdržljivo za jedno dijete s autizmom, koje kao i svako drugo može imati zubobolju, ali da toga nije ni svjesno. Mi to rješavamo u roku jednog dana. A ako se radi o djetetu koje možda čak ne može nekad ni reći točno što ga boli, taj cijeli proces potraje. I onda još čekanje na sam zahvat po 6 mjeseci, to vam je jako jedan velik problem, gdje djeca često u bolovima čekaju te zahvate. Rješenje je u pronalasku specijaliste i nabavci posebne mobilne dentalne jedinice, koja nije posvuda dostupna niti jeftina, pa su iz udruge Plavi cvijet naišli na otvorena vrata suradnje Brodske opće bolnice. Tako da smo mi evo došli do tog nekakvog zajedničkog rješenja, a to je bila ta pokretna dentalna jedinica koja je, evo, mi već zapravo godinu dana pokušavamo nju nabaviti kroz neke razne projekte, no neuspješno je do sada to bilo, pošto je iznos dosta velik, 20.000 eura. Iako nam je zapravo teško bilo znači doći do nekog projekta koji bi nam to omogućio. Stoga im je, kaže, bila preostala jedino organizacija donacijskih akcija prikupljanja potrebnih im i nemalih financijskih sredstava. Ali evo moram reći da zahvaljujući znači našim sugrađanima, lokalnim obrtnicima, evo i vama kao, znači, medijima i svima koji su nas podržali, odaziv na samoj donatorskoj gala večer je bio i više nego što smo mogli očekivati. Jako puno ljudi je i doniralo, znači iako nije možda došlo na samu gala večer, a moram reći da je sama organizacija gala večer je tako tekla nekako jednostavno, gdje su nam se sva vrata otvarala i zapravo su svi kojim god smo se obratili prihvaćali zapravo to kao nekakav izazov, i upravo i zbog toga što smo naišli na toliko otvorenih vrata smo, evo, moram reći, uspjeli skupiti novac koji smo planirali. Slijedi proces samog dopremanja naručene dentalne jedinice izvan Hrvatske u Slavonsko-brodsku bolnicu. Nadamo se da će uskoro to isto zaživjeti i da ćemo, evo, i sa tim zahvatima krenuti. Evo, mi u udruzi imamo već nekoliko djece koja su spremni na takav zahvat ako se pokrene uskoro, znači, u našem gradu. Tako će djeca s teškoćama iz spektra autizma imati ono što zaslužuju kao i svi drugi njihovi vršnjaci. Dostupnu zdravstvenu i u ovom slučaju dentalnu skrb, i to uz primjenu anestezije, nužno im potrebne u okolnostima njihova stanja.